Vi možete promijeniti svijet. Spasitelj neće doći. Vi ste spasitelj. Samo ljudi mogu promijeniti svijet. Svako od vas neka gleda način. Ako bilo čim je neko nezadovoljan, pa neka to nastoji promijeniti, neka se trudi. A svako može ležati kući, piti pivo, ukrckati čips, gledati televiziju i govoriti ma ovo nije u redu, ma ovo nije u redu, ma ovo je ništa. Ne. Potrudite se, promijenite. Svijet će biti bolji i vjerujem u te ljude koji će promijeniti svijet.